održavamo ovu preskonferenciju da bi najavili neke naše prijedloge politike koje ćemo tokom ove sjednice saborske, za koje ćemo se zalagati i koje ćemo, kako se to kaže, gurati u Saboru. Ali isto tako da bi podcrtali zapravo da situacija u kojoj se nalazimo i u kojoj se zapravo otvara ova sjednica je situacija u kojoj je postalo jasno, vjerojatno velikoj većini građana Hrvatske, da ova vlada nije sposobna upravljati niti jednom krizom koja ju je zatekla. Za neke od tih kriza ta vlada nije odgovorna, naravno, jer su uzrokovane nekim prirodnim nepogodama, ali jest odgovorna za način na kojima njima upravlja. Kao prvo, želimo naglasiti da ove tri krize koje trenutno imamo i koje se preklapaju, radi se o krizi obnove nakon potresa, jer te obnove nema. Radi se o upravljanju pandemijskom krizom koja je rezultirala time da smo u top 5% zemalja svijeta, ne Europske unije, po smrtnosti naših građana na milion stanovnika. I radi se o novoj krizi, energetskoj krizi, koja zbog naglog rasta cijena energenata pogađa upravo one najsiromašnije građane. A na tu energetsku krizu upozoravali smo još prije 2 mjeseca kada smo uputili zaključak Sabora da se odmah donesu mjere kojima bi se olakšalo građanima da prebrode zimu zbog rasta cijena energenata i posebno, dakle, da se smanji PDV na isporučenu toplinsku energiju. Tada je i vlada i premijer i svi su govorili da je ta kriza prolaznog karaktera. Kao što vidimo, nije prolaznog karaktera. U međuvremenu je i Europska unija reagirala sa setom mjera koje države mogu implementirati. Dakle, dala je mogućnost da se implementiraju da bi se olakšala situacija građanima. Mi još dan danas nemamo odgovor koje će to mjere ova vlada implementirati da bi i građanima i poslovnim subjektima olakšala da prebrode ovu energetsku krizu koja sigurno neće otići. Dakle, ono što sada očekujemo od vlade i što ćemo tražiti je da, s obzirom da niti jedna od dosadašnjih mjera nije dala adekvatne rezultate ni u jednoj od ovih kriza, da nam predstave nove taktike nošenja sa ovim zahtjevnim procesima, što po potrebi uključuje i smjenu pojedinih ministara, odnosno rekonstrukciju vlade. Jer je evidentno da pojedini ministri u svojim resorima nisu bili sposobni iznjedriti zadatke koji su povjereni i da nemaju nikakve rezultate. Dakle, u sve to smo suočeni sa najdubljom krizom do sada prouzročenu masovnim iseljavanjem mladog i produktivnog stanovništva u posljednjih 10 godina, što je uzrokovalo ozbiljan gubitak razvojne baze i dovodi u pitanje ne samo više razvojnu perspektivu pojedinih dijelova Hrvatske, nego države kao takve. Ono što nas posebno zabrinjava je odnos zapravo u toj strukturi stanovništva koju sada imamo, radno aktivnog stanovništva, jer nam je stopa radno aktivnog stanovništva jedna od najnižih u Hrvatskoj, u Europskoj uniji. A šta je posljedica toga? Posljedica toga je da zapravo nam je ugrožen cijeli zdravstveni sustav, da nam su ugroženi sustavi mirovina, to sve znamo. Međutim, uzrok tome nije samo iseljavanje, nego kontinuirano 20 godina, ako ne i duže, politika koje određene društvene skupine tjeraju van tržišta rada. Mi smo imali, dakle, situacije, i to ponovno prošle godine, kada se olakšava ponovno određenim društvenim skupinama poput branitelja da stječu određene statuse koje im omogućavaju raniji odlazak u, primjerice, invalidsku mirovinu. Umjesto da ulažemo u te ljude i omogućavamo ih da budu što duže na tržištu rada i da se ostvare na tržištu rada, ova vlada njih tjera van tržišta rada i zato imamo omjer radno aktivnog stanovništva jedan od najnižih u Europskoj uniji. Kao klub zeleno-lijevog bloka mi ćemo tokom ove sjednice predlagati politike koje smatramo ključnima za zapravo tri promjene smjera. Prvo je racionalizacija upravljanja ovom zemljom, drugo je humanizacija politika i njihovih rezultata za građane i postizanje održivosti tih politika i u ekonomskom, društvenom i okolišnom smislu. Kao ključne tu vidimo, i to je ono što ćemo predstaviti, jest kao prvo nova stambena politika Republike Hrvatske, jer smatramo da je upravo pitanje stanovanja
I dostupnosti stanovanja mladim ljudima je jedan od ključnih uzroka zašto se ne mogu osamostaliti, zašto ne mogu imati ranije obitelji i zašto na kraju krajeva posljedično odlaze iz zemlje. Također, nova obrazovna politika, gdje će i bitan naglasak biti na ulaganja u obrazovanje odraslih, nova politika regionalnog razvoja koja je bazirana na drugačijem teritorijalnom ustroju, jer ako sada vlada ne shvaća da ovakav teritorijalni ustroj sa ovim brojem stanovništva i ovom raspodjelom stanovništva kakvu imamo unutar zemlje ne može opstati, onda zaista mislim da mora i građanima početi polagati račune, odnosno odstupiti. Također, promjenu izbornih jedinica, novi izborni zakon, imamo situaciju, to će objasniti kolegica, već 10 godina da smo zapravo izvan ustavnih okvira i ono što je važno, novu energetsku politiku Republike Hrvatske. Ono što sada očekujemo također je hitna promjena smjera u smislu obnove područja grada Zagreba i Sisačko-moslavačke županije na način da se maknu sve birokratske barijere koje su se do sada uočile u toj obnovi, ali isto tako očekujemo da nam se polože računi za kolikom brzinom se troše novci iz Fonda solidarnosti, koliko je država isprogramirala za Fond solidarnosti, koliko je država ugovorila i koliko je tih novaca potrošila. Nadamo se da ćemo i odgovore na ta pitanja dobiti danas. Jedna od važnih stvari također na koje ćemo inzistirati u smislu humanizacije politika u Hrvatskoj i stvaranja boljih uvjeta za kvalitetu života, predstavit ćemo u petak zakonodavne prijedloge kojima bi se jednom zauvijek onemogućila prodaja potrošačkih dugova i potrošačkih kredita i dugova prema trgovcima, dakle agencijama za naplatu potraživanja. Vi znate da same te agencije nisu regulirane zakonski, dakle one posluju u jednoj sivoj zoni, a svakako su one strane morala i smatramo da prodaja malih, takozvanih malih dugova, oni koji spadaju potrošačke, da se mora zabraniti njihova prodaja. Time bismo zapravo olakšali život više stotina tisuća ljudi u Hrvatskoj koji su svake godine pod udarom tih agencija. Još želim samo posebno istaknuti da dok se sve ovo događa i dok građane se opterećuje različitom regulativom, vrlo često i pretjeranom, da smo suočeni s time da ova vlada je propustila od 2016. godine, ali i sve vlade prije, regulirati pitanje načina na koji se radi u Hrvatskoj narodnoj banci i da je i sam HNB propustio svojim internim aktima regulirati činjenicu da njihovi zaposlenici trguju vrijednosnim papirima onih banaka koje sami nadziru. Dakle, imamo super regulatora koji ne samo da nadzire, nego i svojim politikama utječe direktno na to koji je položaj, financijski položaj određene banke i u kakvom su bonitetu, a da s druge strane njihovi zaposlenici imaju pristup povlaštenim informacijama i njihovi zaposlenici ujedno trguju vrijednosnim papirima. Ne samo obični takozvani zaposlenici, nego kao što smo vidjeli i direktori određenih odjela, dakle ljudi koji su visoko pozicionirani i to ne na način da trguju jednom, nego je to bila kontinuirana praksa kod nekih. Dakle, omogućavanje takvog ponašanja i propuštanje reguliranja toga unutar HNB-a od strane savjeta HNB-a po nama zaista zahtijeva to da sam savjet HNB-a podnese odgovornost i podnese ostavke. Znamo i svjesni smo da je osjetljiv trenutak zbog pristupanja eurozoni. Međutim, zaista je pitanje da li ljudi koji nisu bili spremni implementirati europske direktive, uredbu o zaštiti tržišta kapitala, kao i pravila ECB-a, mogu iznijeti taj proces.